Lijep pozdrav svima na početku još jednog izdanja emisije Na dnevnoj bazi. Naš današnji gost u studiju je načelnik općine Konavle, Božo Lasić, kojem želim dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim vašim gledateljima. Evo, ima nekoliko dana ste i na vašem Facebook profilu se osvrnuli zapravo na ova poskupljenja koja osjete zapravo svi, pa tako i općina Konavle. Tu se spominju nekakve cifre, čak i duplo veće od onih prije, je li tako? Ja mislim da još nije niko osjetio, jer nisu, naravno, navodno bi od 1. travnja trebala struja za domaćinstvo. Tako je, da. Poskupiti, pa onda još to je kad vam još nije po džepu ili po takulinu, lupno, onda to i nemate taj osjećaj. Ali evo, mi, nažalost, u općini već imamo to. Mi smo imali dva natječaja. Natječaj je bio za dom za starije osobe koje imamo na grudi. Tamo smo prošle godine imali prilike, ne mogu vam sad točno iznose govoriti u kunu, ali otprilike vam je bilo prošle godine negdje oko 300.000 kuna sa PDV-om. Ponuda je bila ove godine, ona skoro došla na 700.000 kuna. Imali smo za javnu rasvjetu općinu Konavle, prošle godine je bilo oko 1.100.000, 1.200.000. Ove godine se to približilo skoro pa 4 milijuna, 3 milijuna i 700.000 kuna. Znači da je više od 3 puta za gospodarstvo poskupjela ova električna energija. Kad kažemo za gospodarstvo, ja sam se na to osvrnuo i nekakav je moj stav da se ne može biti u jednako ravni gospodarstvo i korištenje javne rasvjete. Mi javnu rasvjetu ne koristimo za proizvodnju, jel, nego za, ako hoćete, za nekakvi sigurnosni aspekt i tako dalje. Ne bi trebalo to biti jednako, ali nažalost evo jesam. Kako se onda može uštedjeti? To je pitanje koje mene muči već duže vrijeme i o temu razgovaramo i analiziramo svaki trošak u općini koji imamo. Ne samo potrošnje električne energije, nego u ovom gospodarskom situaciji u kojem se nalazimo. I onda sebi to često puta postavimo pitanje, možete uštedjeti na jednostavno nekakvom vrsti redukcije, smanjenje potrošnje ili evo, na eventualno rekonstrukciji javne rasvjete i uvođenju LED. Mi smo prije 7-8 godina imali jednu malo veću rekonstrukciju, ali već tad nije bilo LED, nego nešto drugo. Sad je već LED, to je još veće uštede, ali i to košta. To vam košta negdje, nama bi trebalo. Mi smo završili sa projektom, u stvari ovih dana bi trebao se taj projekt završiti, rekonstrukcija javne rasvjete. To je prema ovim prvim rezultatima koje su mi obavijestili me, to je negdje oko 1 milijun eura. Oko 7 milijuna kuna bi trebalo kompletnu, dakle, javnu rasvjetu, rekonstrukciju, i to bi u idućih 5 godina bi se isplatilo. Ali vi morate imati 1 milijun eura i morate uzeti kredit. Duše, HBOR dava kredite tu, beskamatne kredite tu, ali slušajte, ono što posudite morate i vratiti. Pa mi razmišljamo o tem ozbiljno da idemo u tu rekonstrukciju, jer bi iz te uštede i na taj način vraćali kredit. Ali to bi se tek isplatilo nakon 4 ili 5 godina. Koliko su realna sad ta zaduženja od strane općine Konavle? Koliko je općina spremna na to? Pa u ovom cijelom situaciji, bez obzira naša zaduženja koja imamo, naravno, ta smo zaduženja koristili za izgradnju kanalizacije, vodovoda, izgradnju doma, izgradnju nove zgrade i iz tih ostalih zaduženja koja su bila. Realno gledajući ovom situaciji koju imate, nikakvo zaduženje nije dobro. Ako kao domaćin razmišljate, ako kao čovjek koji vodite općinu, nije dobro nikakvo zaduženje. Jer ova situacija je vrlo loša. Vidite da će kamatne stope vjerovatno ići dolje. To vrijeme jeftinog novca ili jeftinih kredita je sigurno iza nas. Sad dolazi sigurno, ulazimo u jedno razdoblje jedne gospodarske krize i svih drugih problema koji za to vuču, koji vas u to stavljaju, i morate jednostavno razmišljati dugoročno. Nažalost, objektivno gledajući, ja koji radim u općini, često puta i ljudi oko mene, ne mogu reći bliski suradnici, ali jedan dio ljudi, ko što i građana, no, u ostalom, nije to nikakva optužba, niti ja neko uprijem prstom, što je razumljivo, vjerojatno se ja u tom poziciji nalazim, tako bi isto razmišljao. Ljudi ne znaju kako se, na koji način se financira općina. Ljudi misle da taj novac nama dolazi negdje iz Zagreba, da na taj način nije to. Ali mi se financiramo iz poreza na dohodak, iz komunalnog doprinosa, komunalne naknade i ostalih nekih drugih poreza koji su veći ili manji. Dakle, koje tu priredimo
na tom našem teritoriju, jel, gdje egzistira općina. I to je jedan problem. Kako ulazite u gospodarsku krizu, kako gospodarski subjekti od kojih na koncu mi živimo imaju s probleme, tako ćemo mi imati problem. Svi ćemo to osjetiti. Mi ćemo detaljnije o svemu ovome malo nakon jednog reklamnog bloka. Budite naravno i dalje uz Libertas televiziju. Natrag smo u studiju, pratite emisiju na dnevnoj bazi. Naš gost je i dalje načelnik općine Konavle, Božo Lasić. Kada govorimo sada o ovim uštedama, poskupljivanjima, u još jednoj smo pandemijskoj godini. Svjedočimo brojnim poskupljenjima. Hrvatska će vrlo brzo preći i na drugu valutu. Sve je to naravno jedan udarac i za građane, i za gospodarske subjekte, za poslovne. Kakva je trenutno situacija sa plaćama zaposlenika u općini? Dakle, mi smo samim početkom krize smanjili plaće za nekih 30% bili, da bi sad to negdje bilo oko 20%. I nažalost, ne možemo više se vraćati prema onemu starom jer situacija je takva kakva je. Morali smo uvesti mjere štednje u sve segmente našeg poslovanja, i u komunalne tvrtke, i ustanove, i u samu općinu. Sama općina kao općina negdje oko 19, odnosno 20 ljudi zapošljava. Dakle, nije to nama nekakav problem što se tiče viška ljudi. Imamo tu sreću da stvarno nemamo višak ljudi u samom administraciji. Možda se u nekakvim drugim segmentima bi se dalo o temu razgovarati. Ali to je sve nasušna potreba da bi cijeli sustav normalno funkcionirao. Kažem, rekao sam malo prije, situacija je takva kako gospodarstvo, uvjetno rečeno, to ne ima problema. Naravno da mi imamo u samom poslovanju problema. Ali borimo se, mislim da ćemo na kraju. Treba biti u svom tom, u ovom situaciji u kojem se nalazim, možda ja izgledam malo deprimirajuće, ali u svakom slučaju ima optimizma i ima nade. Ja se osobno nadam da bi ova sezona mogla bit bolja i da bi se moglo to ipak popraviti. Evo, pandemija pomalo po meni jenjava, kao što sami vidite i što se može vidjeti. Pa i ove, nadam se, ovi problemi koji imamo danas u Europi, ovi nekakvi nagovišta i rata, ne znam čega, ne daj Bože da se to dogodi, mislim da će i to s vremenom se dogodi, pa će se ipak to pokrenuti. Prošli put kad ste bili u našem studiju, rekli ste da ste realni i optimistični. Da. Stojimo li i dalje iza toga? Apsolutno, stojim iza toga i tako bi trebalo da svak razmišlja. I kad komunicirate sa javnosti, sa ljudima koji su vaši birači i na koncu oni koji, za koje tu radite u općini, nismo mi u općini sami radi sebe, nego radi cijelog sustava. Moramo osigurati javnu rasvjetu, moramo osigurati vodu, moramo osigurati sustav kanalizacije, moramo skrb socijalnu i sve što uz to ide, to moramo osigurati. I u svakom slučaju jesam optimista, ali isto tako treba biti realan u ovom cijelom situaciji u kojoj se nalazimo da to shvatimo. Nije samo ova gospodarska situacija u nas, u Hrvatskom ili u općini Konavle ili gradu Dubrovniku, nego je nažalost u cijelom Europi. Uzrok je možda pandemija, a možda je nešto dublje. Mi možemo sad vjerovati u nekakve zavjere ili ne vjerovati o tom potom, ali je ovo činjenica, ovo je fakt koji se sad nalazimo i moramo biti mudri. Iz ove cijele situacije iziđemo i da odradimo posao onako kako treba. Naravno, sva ova poskupljenja odražavaju se na sve građane ili će se tek odraziti. Jedna od odluka općinskog vijeća već ima nekoliko mjeseci je i povećanje cijene za vrtiće. Rekli ste i prošli put da će ona takva biti do daljnjega. Hoće li? Pa ona hoće biti do daljnjeg. Mislim da nije ovom cijelom situaciji potrebno tenzije povećavati. To je, vjerujte mi, jedan od najmanjih problema u općini što smo mi povećali vrtiće. Mislim da je to cijenu vrtića, mislim da su to ljudi shvatili sad s ovega aspekta. Kad pogledate, kad smo mi krenuli u povećanje cijene, onda sad to, mislim, većina ljudi ko želi shvaća. Jer povećanje struje, rekao sam, koliko električne energije, 3-4 puta povećanje hrane, sve to ono što smo mi povećanje napravili, tu korekciju je nažalost neznatna. Jer u tom situaciji ne možete uopće stići to povećanje cijena koje se dogodilo u međuvremenu. Tako da mislim da i ta odluka donekle bila mudra, ali evo, vidjet ćemo, vrijeme će to pokazati.
Grad Dubrovnik je jučer predstavio nekakve korake kao uštedi što se tiče same električne energije, najavili izradu fotonaponskih elektrana. Planira li općina Konavle na nekakav takav način uštedjeti možda potrošnju? Evo, ja ću vam tu otimu baš, bar dok sam dolazio ovdje u studiju, sam razgovarao s jednim gospodinom koji je došao iz Zagreba i sutra se s njim imao naći razgovarati upravo o izgradnji tih fotonaponskih elektrana. To je jedan, po meni, dugoročni i zanimljivi su to projekti. Mi imamo kapaciteta smještaja takvih fotonaponskih elektrana u Konavlima. Mi smo radili nekakve izračune, imamo nekakve ideje. Nama bi negdje oko 2 megavata, 3 megavata bilo dostatno za cijelu potrošnju u općinsku. U općini, ali sad je pitanje tu različitih mogućnost inkorporiranja te elektrane, mogućnost prenosa električne energije, dobivanje suglasnosti. Mm-hmm. Po meni je tu problem i previše birokratiziranja oko toga. Naprimamo slučaj vjetroparka u Konavlima koji, nažalost, još se ta ideja nije ostvarila, iako je došao jedan privatni poduzetnik, došao je skoro do građevine, odnosno dobio građevinsku dozvolu, ali je opet došlo do određenih problema. Evo, ja ću konkretan primjer koji je minoran, ali je ovako zanimljiv. Mi smo napravili fotonaponsku elektranu na općini. U nas prije godinu i pol dana tek smo sad dobili odluku o priključku. Dakle, dugo treba čekat na te sve potrebne suglasnosti, previše je po meni formaliziranja i tih problema. Problem je što je veliki dio Konavala proglašen za Naturu, ušao u Naturu 2000, pa tu je opet pod posebnim povećalom se bilo što da se radi. Od poljoprivrede, od cesta, od fotonaponskih elektrana, od vjetroelektrana i svega ostaloga, uvijek je to pod jednim povećalom kako i na koji način taj posao to nama predstavlja dodatne poteškoće. Ali to je jedna od naših ideja, dakle već dugoročno da se na taj način osiguramo sa dostatnim potrebama u električnoj energiji. Sad radimo, na primjer, vatrogasni dom na Grudi i evo, paralelno pripremamo i fotonaponsku elektranu. Hoće li ova poskupljenja i na koji način, ako hoće, utjecati na neke projekte koji su u tijeku? Sve projekte koje smo mi započeli, smo ih nastavili i dalje raditi. Mi imamo problema, evo već imam najavu, konkretno sam vam spomenuo malo prije, vatrogasni dom, izvođač se žali da su mu 30 do 40% troškovi porasli u materijalu, u željezu, u svom ostalom materijalu i tražu revidiranje ugovora. I sad je postavljeno pitanje kako i na koji ga način revidirati, obzirom da se radi o javnoj nabavi, obzirom da se radi o fondovima Europske unije, i svega ostaloga treba vidjeti uopće da li smo mi to u mogućnosti. Mi financijski smo vrlo teško u mogućnosti ispoštovati taj onaj. Svi su troškovi pošli dolje, a naše se primanja, odnosno dohodak, prihod je ostao isti. Dakle, kako i na koji način to riješiti. Ali evo, i dalje radimo. Sve ono što smo započeli, nismo se zaustavili. I koliko je sad, evo, konkretno u tom slučaju, hoće li se tu trebati mijenjati troškovnik obzirom na povećanje cijena? Koliki je to proces? To ćemo vidjeti. To je jedan proces. Treba se konzultirati sa odvjetnicima, treba vidjeti da li to mi uopće možemo. Ja sam uvjeren da ćemo mi nastaviti radove, ali na kako i na koji način, to ćemo vidjeti. Mi sad pripremamo još veći projekat, to je izgradnja nove škole u Cavtatu. Mi smo ovih dana očistili buduće gradilište, očekujem uskoro dobivanje lokacijske dozvole i tako dalje. Dakle, i to će vjerovatno troškovi značajno povećati. Mi smo računali prije do 50-60 milijuna kuna, a vjerovatno će se sad to popet, ko zna na koliko. I što onda? Kako to popet? Počet ćemo jednostavno što. To je pitanje koje, vjerujte mi, ja nemam odgovor, ja to moram priznati. Neko će možda na mom mjestu reći da ima odgovor na sve, ali ja ga nemam. Ja ga nemam. Ja vidim situaciju u kakvom smo i u kojem smo. Na koji način? Pa ste, vi ste imali ono malo prije, sam rekao, situaciju 1.200.000 za javnu rasvjetu, sad imate 3.700.000. Dakle, trebate jednostavno, ćemo morati nekakvu redukciju ili nešto uvoditi. Hoće li možda to utjecati na stanovnike općine Konavle u smislu možda povećanja komunalnih naknada ili sličnih stvari? Ne, o tem uopće ne razmišljamo. Moram priznati. Mi širimo područje naplaćivanja komunalne naknade, ali ne razmišljam o tome da idemo u povećanje komunalne naknade. Mislim da to ne bi bilo nešto značajno ni učinkovito. Hvala vam za sada. Mi ćemo se još jednom kratko odmoriti. Naravno, budite i dalje uz nas.
I dalje pratite emisiju na dnevnoj bazi, polako je privodimo kraju. Moj gost u studiju i dalje je načelnik općine Konavle, Božo Lasić. Sad kad smo u ovih 15 minuta nabrojali zapravo sva ova poskupljenja, moguće probleme, kako dalje, kako rasporediti sredstva u proračunu radi nekakvih, evo primjerice u gradu Dubrovniku su jučer rekli radi izrade ovih fotonaponskih elektrana i projekata vezanih uz javnu rasvjetu da će se ići u rebalans proračuna? Pa slušajte, nije ništa. U nas jedino to, taj neki narativ je u društvu stvoren. Kad se spomenu rebalans proračuna, onda se to govori kao to je neki neuspjeh. Ja ne znam zašto je neuspjeh. Jako mi je teško u ovom situaciji cijelom planirati prihode i rashode i razumljivo je da mora doći do rebalansa proračuna. Vjerojatno ćemo mi to raditi, ne samo mi, nego sve lokalne samouprave. Zašto? To ne treba imati tu nikakav, ne treba tu imati strah, ali treba isto jednu činjenicu ljudima objasniti. Ako vi vrlo plastično, slikovito, ako imate 100 kuna u novčaniku, imate 100 kuna. Dakle, ne možete potrošiti 110 kuna. Tako isto sa proračunom. Za ludu vama rebalans i ne znam što ako nemate taj novac. Mi ga jednostavno nemate i tu ga veži, tu je završila priča. Tega se ja bojim. Ja cijelo vrijeme se bojim likvidnosti. Nama je država do sad u dva navrata i općini Konavle, gradu Dubrovniku i drugim općinama, mislim najviše u hrvatskom općini Konavle i gradu Dubrovniku je uskočila sa nekakvim kreditima, beskamatnim kreditima na 3 godine. Nama je išlo to neđe do, zadnji je bio oko 5,5 milijuna kuna i 2,5. Ne znam koliko je Dubrovnik, 34, 87, ne znam točno, zaboravio sam koliko. Dakle, su stvarno oni vidjeli koji su trebali vidjeti da je nama likvidnost tu ugrožena. I to su nam problemi. Problemi smo što nema, jednostavno nema novca. To je problem. I vi ne možete, i kako, na koji način, vjerovatno tu su više načina. Sad ja to mogu ovdje elaborirati, mislim da ne zauzimam prostor u emisiji. To je aktiviranje nekih postojećih nekretnina koje bi možda mogli nekretnina. Ali i to je pitanje kako i na koji način u ovom situaciji gospodarske krize sve vam onaj, na jedan način počinje tonuti, tu imate taj problem. Mi imamo tu gospodarsku zonu u Čiljipima koju na njom žestoko radimo i tu je interes pokazan od gospodarstvenika i ja se nadam da ćemo u ovom godinu dana i dovesti vrlo kvalitetne gospodarstvenike tu i da će nam to značajno pomoći. Ali je nevjerojatno jedan problem koji postoji, koji ga želim istaknuti, o kojemu stalno pričam, i to pravi problem administracije, pretjerane birokratizacije u odnosu države, lokalne samouprave, države, u okviru same lokalne samouprave. Dakle, stvorili smo jedan sustav koji je počeo sam sebe jesti, tega se bojim. I to je jedan, i to sve usporava. Vi kad vidite, mislite da ste završili jedan problem i da počinjete, idete u nekakvu investiciju, nešto, onda shvatite da imate problem kojega trebate riješiti neki novi, to, tako stalno. Dakle, to je nevjerovatno. To traje godinama, što bi po meni moglo puno kraće trajati. To su ti problemi koje muče. Ne samo one koje su u gospodarstvu, nego i one koji su, evo, ko što sam ja u lokalnom samoupravi. I silni je jedan. I taj ima još jedan tu problem u cijelom tom priči, ali to je možda druga tema i druga prilika koja je gotovo, taj osjećaj prema javnom. Vidim da ima i grad Dubrovnik problema, jučer sam vidio gradonačelnika, tamo su nekakve demonstracije bile. Taj osjećaj, jednostavno, idemo iz ekstrema u ekstrem. Nekad na koji imali, način? Nekad smo imali u onom sustavu društveno iznad svega, privatno bilo zapostavljeno. A sad mi se čini da je privatno postalo iznad svega i javno se zapostavlja. Tu dolazi do stanovitih problema. Kako zaštiti to javno što postoji? Svak gleda nekakav vlastiti interes, a ne vidi, sagledavajući tog vlastitog privatnog interesa, ne vidi da šteti javnome. I tu isto ima strahovito puno problema. Eto, to je ono što mene ovako osobno kao načelnika često puta muči i naljuti i nekad izgubite volju i ne znam što. Jer svaki hoće samo sebi svoje dvorište, drugo. Koliko i koji su to problemi u općini Konavle gdje je privatno, tako kako kažete, iznad javnoga? Pa dobro, sad sam ja to malo, možda sam uopćio na jedan sistem, ali je, dakle, i u prostornim planovima i u planiranju i od najbanalnijih stvari u vodoopskrbi, u kanalizaciji, u bilo čemu,
samo se gledaju, često se puta gleda ono da se zadovolji privatno, da se zanemari onaj, da se zanemari javno. Imao sam, ne znam, imam primjera i rješavam neke imovinsko-pravne odnose u općini što je neke nekretnine koje su, ne znam, desetljećima, neću reći stoljećima u posjedu općine koje su preci tih nekakvih u neko vrijeme dali na korištenje općini ili zajednici i tako dalje. I sad kad to hoće općina riješiti neke imovinsko-pravne odnose, onda se u tom datom momentu se neko javi i kaže to nije vaše, to je moje. Ne razumijete što vam pokušao objasniti. Taj nekakav dio. A ne može se shvatiti da je taj javni dio je vrlo bitan da bi društvo funkcioniralo, ali da bi imali jednu skladnu cjelinu i da bi to sve bilo onako kako treba. Na početku ove emisije rekli ste da očekujete puno od nadolazeće ljetne sezone. Kakve su najave, znamo li već sada? Evo i Cavtat je jedan od jačih kongresnih centara i zato je i proglašen. Imamo i snimanje serije. Koliko će to sve utjecati? Sve će to utjecati. Znate, i to snimanje serije koliko god banalno izgledalo. Mm-hmm. I to neko se smije s podozrenjem gledao u to, bez obzira. Ali taj šušur, živimo u takvom svijetu. Živimo u svijetu priča, u svijetu dojmova. Svijet se promijenio u odnosu na prije i to je sve značajno. Ja znam kad se snimore ove Igre prestolja u Dubrovniku, koliko je to značajno bilo. Ljudi su dolazili vidjeti te lokacije gdje se to snimalo. Ljudi žive zato, žive u tom svijetu na taj način. Ja? Tako i ta serija koja se snima u Cavtatu. I te nagrade koje Cavtat svake godine dobije nama puno znače, jer to uđe u uho, to je dobra promidžba i na taj način to funkcionira. Mi smo imali problema, imamo, nažalost, neki na hotel nisu radili ni prošlu, ni pretprošlu sezonu. Poprilično su ti neki hoteli devastirani, ali imamo isto tako i dobrih primjera. Hotel Croatia, Hotel Cavtat, Hotel Supetra se sad obnavlja intenzivno, što smo mi sa zadovoljstvom prihvatili. Niti smetamo investitoru, niti investitor nama smeta. Nego jednostavno smo svjesni da od tega živimo i da tu trebamo maksimalnu pomoć izići na ruku investitoru. Naravno, vraćajući se na ono javno i privatno u onom segmentu, da svak poštuje. Da on poštuje javno, da mi poštujemo privatno i sve će besprijekorno funkcionirati. Tako smo i mi nekakav i red u Cavtat tunjeli, u javne površine i sve ostalo što je trebalo. To je sve bilo mučno i teško. Ali smo ipak, su ljudi to shvatili da je to dobro i da to tako treba biti. I kakve su onda najave za nadolazeću sezonu? Ja osobno, pazite, teško je to govoriti o najavama. To nisam ja ni prorok, niti bi ja to mogao znati. Ali ovo što sluškujem i što svaki tren, svak pitam često puta ove ljude koji se bave turizmom, svi se oni nadaju da će ova godina biti bolja u odnosu na prošlu godinu. Kažem, čini mi se da je ova pandemija jenjava, tako ovo što čitam, što pratimo. I mislim da će to krenuti, da će biti dobro, da ćemo se mi iznenaditi ove godine, da će ta sezona biti ipak uspješna. Evo i u Dubrovniku smo imali primjer, obzirom da su i tu dolazili filmaši, sad posljednjih nekoliko tjedana, snimalo se na raznim lokacijama, pa da je gradonačelnik Franković rekao da je većina ugostiteljskih objekata zatvorena, da oni nemaju gdje poći u restoran, nego moraju po hotelima odlaziti, da je zapravo na neki način žalosno da su na metu ugostiteljski objekti zatvoreni. Ma čujte, ne možemo mi ni kriviti ni ugostitelje. Jesi žalostan. Slažem se sa gradonačelnikom. Niti možemo krivi ugostitelje što jednostavno, što u Cavtatu, sad nek bilo koji restoran, ima jedan restoran je koliko znam otvoren, jedan ili dva kafića, jedan, dva. I tu nema više, nažalost. Kako isto, možemo živnuti? Ja ne bavim se s turizmom, jer sam tu da dam suport turizmu i da pomognem i da osmislim, odnosno da neku ideju pa da eventualno to učinim. Ali ne mogu nikako, još jednu stvar, ja ne mogu, vidim, ovih dana je bilo i tu prijepora na vijeću, zračna luka Dubrovnik, koliko letova ima, koliko letova nema i tako. A čujte, pa svaki normalan čovjek gosta u Dubrovnik treba dovesti hotel, odnosno turistički radnici koji radu tamo, a prevoz će napraviti neka aviokompanija. Znači, ako ima interes, onda će ona tražiti potpisati ugovor sa zračnom lukom. Neće zračna luka, kako rekao, raditi
promidžbu za turizam da neko dođe u hotel Excelsior, sad onaj, karikiram ili ne znam bilo... Dobro, prije svega tu promidžbu treba raditi turistička zajednica. Apsolutno, vjerojatno turistička zajednica, turisti, ovi koji se bave, radnici i tako dalje, na taj način možda, ali tu mora biti sinergija ne samo turističke zajednice, nego i hoteljera i svega ostalo. Ja sam rekao primjer u Cavtatu koji je bio, da smo mi dvije sezone imali dva vrlo prilično velika hotela zatvorena. A ti su hoteli mogli ostati realno gledajući, jer su ti hoteli od strane države imali su suport, a oni su sve radnike otpuštili iz tih hotela. Mislim, što je malo čudno. Trebali su i na nekakav način se u to uklopiti i na kraju te hotele možda i otvoriti, bez obzira što je možda na nekakav način ne bi loše ili ono što su očekivali na taj način poslovali, ali se trebalo malo strpiti za budućnost. A pitam vas ja danas kad oni budu te hotele počeli otvarati, kako će to izgledati? I morate cijelu infrastrukturu unutra, dvije godine nije radila. Sve morate to na novo pokrenuti i da ne goni što sve tu treba. Dakle, treba postati i sinergija između, naravno, i hoteljera, i turističke zajednice, i na koncu grada i općine. I tu treba zajedno na tom načinu raditi, a ne, evo, konkretno upira prstom u zračnu luku, da je zračna luka kriva zato što nema, ne znam, letova iz Istanbula ili koga će voziti. Mislim, ja sam nekim dan rekao to isto kao autobusni kolodvor u Dubrovniku, da uvodi liniju, a nema ni jednog putnika unutra. Ja? Jasno. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala i vama i na vašem strpljenju što ste me slušali. I drugi put. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jedne emisije na dnevnoj bazi. Ostanite naravno i dalje uz program Libertas televizije.